Dragi moji, sve vas srdačno pozdravljam. Pan Isus i Marija, dobar dan, dobro večer. A možda za nekoga laku noć, ali ako misliš otići spavat ili ne znam koja ti je ručak, ostani još malo s nama. Osluškuj Božju riječ. Dragi moji, u našoj emisiji Mamre želimo sad započeti novi ciklus susreta s Božjom riječju, s Evanđeljem po Luki. Evanđelje po Luki je vrlo simpatično. Najviše nam govori o malom Isusu, najviše nam govori o Gospi, pokazuje Isusa kao jedinog spasitelja koji je došao na ovaj svijet potražiti sve izgubljeno. Ako se osjećaš izgubljenim, pozivam te. Ako se osjećaš griješnikom, pozivam te na razmatranje Božje riječi. Ako se osjećaš tako da svi bježe od tebe, upravo to je pravo vrijeme da primiš Božju riječ, da primiš Isusovu riječ, evanđelje. Evanđelje uvijek znači radosna vijest. Ne može biti tužna vijest, ne može biti riječ koja te plaši. Zato te pozivam u hladovinu našeg hrasta, Mamre, gdje bi usklopljen savez Boga i Abrahama, a onda drvo nas podsjeća, hrasta Mamre podsjeća nas na drvo života iz raja, iz rajskog vrta, a to rajsko drvo opet iz Starog Zavjeta prelazimo u Novi Zavjet, podsjeća nas na drvo križa na kojem je Isus umro, zato unosi hrabrost. Evo, dragi moji, zamislite, u Božim ste rukama, niko i ništa vas ne može isčupati, nitko i ništa. Pogledajte kako Bog Otac se objavio po svome sinu. Pogledajte Isusa, kako On objavljuje Oca koji je pun milosrđa, milosrđe, milost, ljubav. Započnimo naš susret znakom Svetoga križa u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Gospodine, molimo te, daj nam svoga duha po kojem je začet Isus u blaženoj djevici Mariji. Daj nam svoga duha da tvoja riječ može se utjeloviti danas u nama, u mom, u tvom domu, u mojoj, u tvojoj kući, u mojoj, tvojoj zajednici, obitelji. Amen. Dragi moji, Lukino evanđelje, prva glava, 39. redak do 45. retka. Tih dana usta Marija i pohiti u gorje u grad Judin, uđe u Zaharinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marin pozdrav, zagra joj čedo u utrobi, napuni se Elizabeta Duha Svetoga i povika iza sve glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda meni da mi dođe majka Gospodina mojega? Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Tada Marija reče: veliča duša moja Gospodina, klikče duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Odsad će me evo svi narašta izvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sve to je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, bogato otpusti prazne, prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Dragi moji, imate li dojam da vas nitko ne razumije i ne shvaća tvoje probleme? Možda je već tako loše da ne vidiš izlaz. Misliš da je godina čak i milosrđa koju prije par godina Papa Franjo ustanovio dobra prilika za širiti milosrđe. Upravo si. Milosrđe treba širiti svaki dan. Milosrđe se događa upravo tada kada se želimo uzajamno razumjeti i shvatiti. Možda si sasvim drugačiji od mene, pa sigurno je tako, svi smo mi originali. Možda si jači, stekao si veću naobrazbu, imaš pune džepove novaca, a ja to nemam. Možda te je netko odlikovao i zato si ponosan. Mene nije. I možda me nitko nikada neće primijetiti. Bogu hvala, ali On me vidi. Zato sve je u mojoj volji i u želji za relacijom s drugim čovjekom, s tobom.
I tu počne milosrđe, dragi moji. Jer možda se i ti nalaziš u istoj situaciji. Budimo milosrdni jedan za drugoga, jer nismo na zemlji zbog napetosti ili natjecaja, uspoređivanja, nego zbog ljubavi i milosrđa. Ain Karim se nalazi blizu Jeruzalema. Tu živi Elizabeta, Zaharije, vrlo blizu. Ain Karim znači brda, brdašca. Uistinu je tako. Pretpostavljam da bi većina od nas mogla prepješačiti tu distancu iz Jeruzalema u Ain Karim. To je jedna, ja bih rekao čak i zabit, u kojoj se nikada ništa ne događa, osim kada je Zaharija dolazio iz Jeruzalema i donosio nove vijesti što se dogodilo u hramu i među ljudima. U maloj sredini ljudi se ne shvaćaju. Dobro znate. Dapače, optužuju i okrivljuju. To isto znate. Tu je živjela i Elizabeta, supruga svećenika Zaharije. Skrivala se 5 mjeseci, jer je u podmakloj dobi postala trudna. U maloj okolini vrlo lako nastaju priče. Tako su mnogi prepričavali od usta do usta što se to dogodilo Elizabeti. Možete misliti. Sigurno je već bila umorna i iscrpljena od glasina i tračeva. Nije čudo da se sakrivala. Nitko ju nije mogao shvatiti. Sve dok nije došla Marija. Dolazak Marije mijenja život Elizabeti. Napokon netko tko će je razumjeti i shvatiti. Konačno ima nekoga s kim može razgovarati, a ne trpjeti ogovaranja ili klevete. I Mariji nije bilo lako, jer je i ona dolazila iz malog mjesta. Osim toga, i ona je začela, i to po Duhu Svetom. Tko zna što se tada govorilo i kakve su tu klevete uništavale relaciju između Josipa i Marije. No, sada Elizabeta ima nekoga tko nju shvaća i potpuno je razumije. Jedna i druga nije bila shvaćena od ljudi, ali jednu i drugu kao majku ispunjavao je Duh Sveti. Upravo sada Marija i Elizabeta mogu istinski razgovarati. Marija shvaća Elizabetu, a Elizabeta shvaća Mariju. Jer je Duh Sveti u njima, ljudi. Zato ona se divi njezinoj vjeri i spremnosti na suradnju s Bogom. Razgovor između Marije i Elizabete zapravo je serija komplimenata, bismo rekli. Poznate nam su riječi koje izgovara Elizabeta. Možda smo pomalu i otupjeli na njih jer se povezuju s krunicom. Čine se dosadnima. Ali te su riječi nadahnute Duhom Svetim. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. To je predivan razgovor dvaju majki. Te dvije žene je preplavio Duh Sveti, jer će uskoro doći taj koji će imati razumijevanja za svakoga. Doći će on koji shvaća svaku osobu. Doći će Emanuel, koji je lice očeva milosrđa. Možda misliš da nisi dobro proživio, ne znam, došašće, korizmu. Planirao si nešto drugo, ali ispalo je tako kako je ispalo. S druge strane si ponosan na sebe jer si ga, taj period neki za tebe, već lijepo proživio. Svakako ostalo je uvijek pred nama toliko dana za popravu, za boljitak. Nije nešto što prošlo ne možemo sada više ispraviti, ne, jer je on gospodar vremena, a ne mi. Zato znaj, dragi moji, da vrijedi dobro osluškivati razgovor između Marije i Elizabete. Pogledajmo naše razgovore. Često je tako da jedan drugoga ne shvaćamo. Pogledajte, imaju li vaši razgovori smisla? Možda osjećaš od strane svojih roditelja da te ne shvaćaju i da te ne razumiju, jer njih najviše zanima jesi li položio ispit, na primjer, ili jesi li dobio plaću? Jesi li se zaposlio? Imaš li curu ili dečka? I ništa više od toga. No, znajte da to isto osjećaju i roditelji. Ali ti to ne znaš. Onda oni kažu sebi, moje me dijete ne razumije. Možda će biti dobra prilika
kada vidite svoje najbliže, ne samo za božićnim stolom, ali i svaki dan. I tada pokušajte shvatiti, prihvatiti jedan drugoga. Imajte strpljenja jedan za drugoga. Znajte da će doći onaj i dolazi onaj koji ima razumijevanje za svakoga. Isus te shvaća. On dolazi jer je Bog s nama. On je Emanuel. On ne stoji daleko i pokazuje prst. Isus Krist, očeva riječ, razvio je šator među nama i preuzima brigu za tebe, tako kaže Ivanovo evanđelje. Riječ se ušatorila među nama. Postavlja se samo pitanje, hoćemo li ga mi susresti i poslušati? Hoće li biti s njim? Hoćeš li ti biti s njim? Ali ne između serije, neke tamo na televiziji, ručka kod bake, nego ozbiljno i smisleno osluškivati njega. Bog u svom sinu želi tebi pokazati svoje milosrdno lice. Zato mu zahvalimo. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. I neka sve vas blagoslovi, sačuva svakoga zla, svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.